On je došao da navijesti mir vama koji bijaste daleko i mir onima koji su bili blizu. Hvaljen Isus i Marija, dragi slušatelji Radio Marije i pratitelji društvenih stranica Radio Marije. Kao i svakog prvog petka, evo s vama je i danas molitvena zajednica Most Božje ljubavi. Naša tema je Križ srca. Ovu temu smo izabrali zato što smo željeli počastiti blagdan uzvišenja Svetoga križa koji nadmašuje sve blagdane u rujnu. Evo, križ i njegovo uzvišenje je naša čežnja da bude križ uzvišen u našim srcima, u našim obiteljima, u našem gradu, svijetu, u našoj molitvenoj zajednici. Evo, križ je neiscrpna inspiracija, izvor velike snage i blagoslova. Evo, zato želimo o njemu govoriti. O križu i o Isusu na križu ne možemo govoriti, a da se ne klanjamo, evo, križu, njegovoj muci i žrtvi po kojoj smo spašeni. Evo, zato ću izreći molitvu koju molimo na svakom križnom putu. Klanjamo ti se, Kriste, i blagoslivljamo te, jer si poslom svetom križu svijet otkupio. Veliko je dostojanstvo križa. Križ je jedan od rijetkih predmeta koji se i u nebu slavi. Zato uvijek imamo na slikama Isus sa križem koji je pored nebeskog Oca i Duha Svetoga. Evo, križ je trebao Isusu da nas spasi, jer kao Bog nije mogao umrijeti ni patiti. Zato je postao čovjek da može proživjeti našu ljudsku sudbinu i predati Ocu Nebeskom svoju patnju, svoju smrt u znak ljubavi za nas i za spasenje svijeta. Križ treba i nama da budemo spašeni. Svojom se snagom ne možemo spasiti ni aktivnošću ni dobrotom, nego samo milosrđem Božjem koje je zasjalo po križu Kristovom. Svako je od nas križ na kojem trebamo naći Krista i biti oprani i očišćeni vodom i krvlju i duhom Isusa Krista. Sada ću pročitati evo kratak tekst Stjepana Lice u kojem on govori o putu križa. Kad god prihvaćamo svoj život, mi već prihvaćamo križ. Na tom putu, svom putu križa, putu života, srećemo ljude koji će nam otežati naš križ i one koji će nam olakšati. Evo, poslušajmo kako to lijepo kaže Stjepan Lice. U put svakog čovjeka utkan je križ. Time što polazi na put, time što je odan putu, čovjek uzima na sebe križ, svoj i tuđi. A svakoga tko uzme na sebe križ, i nije važno svoj ili tuđi, netko će osuditi. Ako ni zbog čega drugog, onoga, ono zbog toga što nije osjetio potrebu da se odijeli od križa, zbog toga što je ispraznoj lagodnosti pretpostavio preobrazbu kroz bol, preobrazbu svijeta i vlastitu. Onaj tko ponese križ, nužno će padati pod njim, on njega će biti raspet, umirat će na njemu gotovo sam. Ali ujedno svako će dok nosi križ susresti nekoga s kim će ga moći podijeliti, koga će moći ohrabriti njime, nekoga s kim će moći podijeliti svoju žudnju i svoj spokoj. Pod križem svako će susresti dušu u kojoj će se posve odraziti, dušu koja posve prijanja uz njegovu, nekoga tko će ga i mrtva položiti u svoje biće. Nekoga tko zna da je križ put predanošću odabranih, da put po križu biva strmiji, nepredvidljiviji i zahtjevniji, a da srce pritom biva prostranije. Evo, to su riječi Stjepana Lice o našem putu križa,
o putu kojim mi idemo i gdje susrećemo ljude s kojima nas najviše poveže naša životna bol, neka životna bol, neki životni zadatak i evo put ka Spasitelju. I naša molitvena zajednica Most Božje ljubavi je u znaku križa. Križ je taj most po kojem je ljubav Božja došla među nas. Po križu očeva ljubav, ljubav Duha Svetoga, Isusova predanost silazi na nas da možemo biti sposobni nositi križ svoj i bližnjih i ostati vjerni Gospodinu. Evo, sjećam se, jedna mi je žena rekla, kad sam joj govorila o molitvenoj zajednici, ma kaže, vi ste svi pomalo, kaže, udareni, niko tamo ne ide koga Gospodin dobro ne udari. I tako, ja sam se malo nasmijala i rekla sam da i nije baš tako, ali na kraju sam vidjela da ona izdaleka vidi nekakvu duboku istinu. Ona vidi taj križ koji je nad svakim od nas i koji nas povezuje s Kristom i jedne s drugima. Čini se da križ posebno slama emotivne ljude, da ljudi koji srcem pristupaju sebi, svom životu, obitelji, vjeri, da su posebno nekako slomljeni i da se teškoća života nekako baš strovali na njih. Evo, mene se posebno dojmile, evo, životna priča, evo, Zore i Kate Čović, evo, koji su sa mnom u molitvenoj zajednici, i evo, tako da sam ih pozvala da one sa mnom, evo, govore o tom križu, o nošenju križu, o ljubavi, prijateljstvu i Božoj pomoći koja dolazi po križu, ali i po ljudskoj ljubavi. Evo, Zore, želimo čuti tvoju priču. Evo, izvoli. Hvaljen Isuse Marija, ja sam Zora Čović, rođena sam u Turčinovićima, u obitelji šestero djece. Otac nam je rano umro. Kao da mi se na kraju te šeste godine prekinulo djetinjstvo. Uzela sam svoj križ. Majka nas je strogo odgajala u vjeri i radu, kako je najbolje znala. Zajednička molitva je bila obavezno uvečer na koljenima. Brzo sam odrastala, kako u molitvi, tako i radu. Živjeli smo od poljoprivrede, a imali smo i ovce. Dan kad bi nas bio red čuvati, kad bi došla iz škole, otišla bi zamijenit mamu, a ona bi otišla na drugi posao u polje. U tom ranom djetinjstvu krunica mi je bila uvijek oko ruke. Sjećam se da bi najprije molila za pokojnog oca, zatim za brata koji je među prvima otišao u Njemačku i brinuo se za sve nas umjesto oca. Sjećam se kad bi molila za brata, dugo bi govorila dragom Bogu koliko nam znači, a kad bi molila za oca, žalosno bi gledala križ i jecala. Majka bi uvijek govorila da ga prikazujemo na svetoj misi i da će se dragi Bog pobrinuti za sve nas. A susjedi bi znali reći kako nema radosnijeg djeteta od mene. S 15 godina sam djelovala starija i to je bilo vrijeme kad bi na svetkovine poslije svete mise mogli sići u široki i prošetati. Na svječnicu te godine sam upoznala svog pokojnog muža Jozu. Iduće godine na isti dan smo se vjenčali. Udala sam se u obitelj gdje se redovito i zajedno molilo. Bila sam prihvaćena i zahvaljivala Gospodinu za zajedništvo. Nakon više godina braka i čežnje za djecom, imala sam dvije vanmaterične trudnoće i čudom ostala živa.
dragi Bog me brzo podiže. Sada još čvršće grlim križ i stežem krunicu oko ruke. Započinjem molitvu u obitelji, vraća mi se snaga i radost. Prihvaćam volju Božju, a On mi daje ljubav za Katu i djecu koju je rađala, da ih volim i služim kao svoju. Čežnja za svetom misom je rasla. Još više. Muž i ja hodočastimo u Gospina svetišta. Sjećam se da nas je u tom periodu Gospodin iz temelja obnovio. Ulazim u molitvenu zajednicu. Gospodin počinje još snažnije djelovati. Podizao me, hrabrio kroz svoju riječ, ljude i zajednicu. Kušnje se nastavljaju. Dolazi bolest muža koja traje više godina. Snaga bi mi se obnavljala na svetoj misi. Vraćala bi se uvijek jača. Bolest muža pojačala je moju molitvu, trpljenje i ljubav. Ali Isus je uvijek bio tu. Evo, samo bi spomenula jednu situaciju koje bilo ih je više. Kad sam bila s mužem u bolnici u Mostaru i željela sam da se naš duhovnik fra Tomislav pomoli za njega. Čekala sam cijeli dan, a on je došao tek u večer. I ujutro kad sam došla, s mužem su u sobi bila još dva čovjeka. Nisam više vidjela one stare ljude, nego nove ljude koji su bili puni duha, ljude koji su bili spremni uzeti svoj križ. Gospodin nas je pripremao na različite putove. Muža je uzeo k sebi. Umro je pomiren s Bogom i ljudima, u svojoj kući i milosti. Nakon muževe smrti, kao da mi je odsječena glava, nisam mogla pravilno misliti. Tada bi me obuzeo veliki strah. U suzama pod križem govorila sam Isusu: sve si mi uzeo. Tada bi u sebi čula glas: sebe sam ti dao. I ja bi zašutila pred Božjim darom kojeg nisam mogla razumjeti. Gospodin mi jače progovara kroz svoju riječ. Upućuje me na majku Mariju da s njom dijelim svoju bol. Svaki put kad bi joj se jadala, ona bi mi pokazala križ. I to je postalo mjesto našeg sastanka i razgovora. Sada svaki moj dan započinje znakom križa. Pred njim zastanem više puta u danu. Svu svoju ljubav sam preusmjerila na Gospodina. Zagrlim ga i zahvalim što mi je darovao Katu i veliku obitelj koju volim i gdje se osjećam voljeno. A kroz molitvu Gospodin mi je pokazao da su moji mili i dragi u njegovoj slavi. Ljubim svoj križ svim srcem i on mi je put u nebo. Hvala Zorevo. Slušajući tvoju priču, evo ja vidim kako si ti već u samom djetinjstvu svome ušla
i evo živjela je križ svoje majke koja je ostala evo, mlada udovica sa 6 djece koje je trebalo podići i upraviti na pravi put. I ona je to činila, evo, učeći vas radu i molitvi. Ali evo, ipak ti si sudala mlada, evo sa, ne znam, 16 godina, to je bila nekakva ljubav na prvi pogled, ili to je, pa to je Romeo i Julija, mislim, vi ste se tako mladi izborili za tu ljubav i tako, možda nešto još o tome da kažeš, evo, znači, ta ljubav, evo, znači, po tvojoj priči izgleda tako, evo, blistava, tako jedinstvena, znači, i na samom početku i kasnije, pa evo. Pa evo, sad mogu kazati za svoga muža koji je bio stariji od mene 6 godina, da je bio odgovoran i da se nije dao zaustaviti. Ja nisam bila punoljetna i mama je odbijala to da se mi vjenčamo. Ali on bio tako mudar. I jedan dan je došao sa svojim župnikom, mojoj mami, koja je odmah sve dopustila. I evo, Bogu sam neizmjerno zahvalna za te godine koje sam provela s njim. I da sam s njim taj križ uzljubila i evo uzdam se u Gospodina da ću ostati vjerna do kraja, ljubeći svoj križ i ljude koje je stavio na moj put. Evo, Bogu hvala za Jozu i za njegovu odlučnost i kad je bio tako mlad i kasnije, i evo za njegovu vjernost molitvi i tebi, i evo on je jedna prethodnica, jeli tebi i u nebo. I evo, znači, kroz sve te godine bolesti, evo, koliko je bio bolestan? Pa, 5 do 6 godina je trajala bolest, ali u tom periodu smo znali biti, evo, u Zagrebu 1 mjesec, gdje sam bila stalno uz njega, zatim u Sarajevu isto tako 1 mjesec, a u Mostaru je bio i duže. Tako da je Gospodin je jednom riječju mene brusio da sam mogla evo svim srcem zagrliti svoj križ. Evo, Bogu hvala, evo, znači to je ipak bio period kad ste vi predavali jedno drugome svoje boli, svoje života, a iznad svega Gospodinu. Evo, kasnije će se pojaviti tu i evo smrt svekrve, ali o tome ćemo čuti evo nakon što čujemo Katinu priču. Kata, izvoli. Hvala Isuse Marija. Ja sam Kata Čović. Rođena sam u Ljutom Docu. Evo, bilo nas je 4 djece i majka i tata. Evo, više smo živli u skromnoj, siromašnoj obitelji. Živli smo od poljoprivrede, sadili smo duvan, lozu, a imali smo i stoku. Evo, tako bi pokojni tata uvijek odao, što bi rekli, po akortimu privatnika bi vas radio po cijele dane. A pokojna majka bi se brinula o obitelji, o djeci. Teško smo radili. Baš se ono, baš teško radilo. Ustajalo bi se rano, duvan bi se brao. Ali bi se uvijek prije odlaska na njive moralo pomoliti sa pokojnom materom. Meni to nije baš tako sjedalo, ali sam morala. Jer mater bi rekla, bez blagoslova nema ništa. I tako je to išlo. Kad bi ono došli s njive, taj duvan donijeli, sjedili bi po 5-6 sata, sjedili, nizali, jer nam bi se djeci spavalo. Ali bi pokojna majka uvijek pričala priče. Više bi pričala iskustva svog života, evo, tako da bi nas i učila, a da bi nas ujedno eto, držala budnima i da nam ne bude i dosadno. Mada sam ja to sama u sebi kontala, ovo sad moja majka priča samo da nam ubije dosadu, jer nisam ja to tada shvaćala ni prihvaćala.
uvijek nam je pričala kako život nije tako lagan, da ima križeva, da treba zagrliti, nosit svoj križ, posebno da treba praštati. Jer ona iz svog iskustva životnog nas je učila da uvijek moramo praštati i ljubiti, da se ne smijemo srditi, da moramo kad naiđemo pored druge osobe nazvat hvaljen Isus i Marija, pa ako ta osoba hoće odazvat, hoće, ali mi moramo to reći. Tako nas je svitovala, ali smo bili mali i prihvaćali smo to, morali smo. Tako bi bilo i svake večeri kad bi se završio taj dan, zvona zvone, moramo se svi skupiti i moliti. Ko ne bi došao, ako bi se mi igrali pa ne bi došli, onda bi bilo malo i kazne. Mada i to ne bi rado uveče molili, ali smo morali. Bio bi pokojni tata i svi uveče bi znači bili na molitvi. Morali bismo redovno ići na nedjelju na svetu misu, jer to je o tome majka pokojna strogo vodila računa. Jer to uvijek bi tako nas svitovala dicu kako treba slušati i raditi i moliti. Jer to je jedini put. I kad je tako kako smo mi odrastali, srednju školu sam ja završila i upoznala sam se sa svojim mužom koji je isto iz Ljutog Doca, ali ja nisam poznavala tu obitelj. Kad je moja majka saznala da ja idem u tu obitelj, da idem u tu zajednicu, jer mi ćemo živjeti u zajednici, tu je dosta čeljadi, ona bi mene uvijek svitovala. Ti si najmlađa, slušaj, šuti i radi što ti se rekne i budi strpljiva. Meni je to isto teško padalo. Ona bi meni rekla, tvoja svekrva i jetrva idu u crkvu, vidi mi svake nedjelje i ti trebaš ići s njima. Ma ja bi rekla, pusti me, bona majko, gdje ću ja ići s njima. Ja se tek udala, one su već starije, kod da ja moram, ja ću ići sa svojim mužom. Ali ona bi meni rekla uvijek, nemoj me osramotiti, nego onako kako ti reknem, slušaj. Ajde, ja sam ono šutila i kontam, tako ne mora, meni to ona ispriča, tako neka bude, ali ja ću to po svome raditi. I evo tako kad sam se ja udala, ja sam tako bila prihvaćena u toj obitelji. Tako sam osjetila tu neku harmoniju. Ono, svi zajedno pričaju, svi razgovaraju, zajedno se moli. Ja sam to tako nehtijući, sve sam to prihvatila. I ono, kad bi bio obični dan, ako ima sveta misa, išla bi svekrva i jetrva zora, išla bi na misu. Ono, ja ne bi išla u početku dok još nisam ja to shvatila, onda sam i ja pošla s njima. Ali bi uvijek zajedno molili svi u kući, i pokojni svekar i diverovi, i muž i ja i svi. I evo tako smo to nekako radilo, je sitam, ali manje se radilo nego u mojoj obitelji. Rodili smo isto po njivama, po kući. Tu bi bilo 10 čeljadi, to treba sve posložiti da bude sve u red, ali nekako je išlo to, išlo uz Božiju pomoć, nekako sve strpljivo i blago. Meni je to sve nešto bilo novo, ali sam tako osjetila tu neku ljubav. I evo kasnije nam je Bog darovao 5 djece, kako bi djeca dolazila u obitelj, dolazila bi radost. Ono, osjetiš, svi se tako raduju, a posebno bi se radovala Zora i djever Jozo pokojni. Ono, svi bi rado ono uzeli i tako, jer nije dugo tu dijete zaplakalo. A kad bi meni moja pokojna mater svitovala, rekla bi mi, moj sine, znači kad odeš u tu kuću, u tu obitelj, sve svoje probleme riješi sa svojim mužom u svojoj sobi i da to niko ne zna, samo vas dvoje. Sve kraj svekru moraš poštivati i slušati i raditi, jer ti si najmlađa, šuti i budi strpljiva. A dive i jetrvu nemoj nikad uvriditi, jer oni nemaju svoje djece. Zato ti budi tu koja će držati tu ljubav u toj kući. Ja to tada nisam isto shvatila, ali evo kad sam došla i kad sam vidjela kako sam ja prihvaćena, ta se ljubav i u meni probudila.
I evo kako su se djeca rađala, tako smo i svi zajedno gojili i prihvaćali. Ono, osjetila se baš ta ljubav i to zajedništvo. Ono, posebno sam osjetila koliko je Zora volila i koliko je svoju ljubav darivala. Ono, ne bi gledali ko će dijete presvući, ko će ga nahraniti, ko će ga uljuljati. Znači, bilo je to isto. I onda tako su, eto, jedno po jedno dijete dolazilo, radost se budila i ljubav se ta širila. I to zajedništvo, i uvijek smo sve zajedno radili i dopunjavali se. I evo, tako su i dan danas. Evo, sad su naša djeca velika, znači svi su, troje imaju obitelji i unučadi, ali to je isto tako. Ja sam svoje djece rekla, djeco moja, ja sam vas rodila, ali smo vas skupa gojili, zato nemojte praviti razliku između strine i mene. Evo, ako nekad nešto vi, pogotovo ženske koje se udale, ali evo i nevjesta isto tako, ako nešto želite kupiti meni, ako ne možete kupiti obima, nemojte nijednoj. Tako da mi smo vas gojili, kao da smo vam jednake, tako trebate prihvatiti nas. Ali su se oni tako i prihvatili. I ono, uvijek s radošću dolaze iz trinu grle, ljube isto više nekad nego mene. Ali ne znam, tako ta ljubav koju ona njima pokazala, oni sad to njoj vraćaju. I evo, ima ova sad najmlađa naša kćer, otkad je pokojni djever umro, ona spava sa strinom. I dan danas tako, one uvijek zajedno mole, zajedno pjevaju. I ono, baš se vidi ta ljubav, još joj strina bila i kuma. I tako, i ono, baš ta nas ljubav povezuje. Onda, eto, među vremenu smo, u nas je u župi bila jedna duhovna obnova. I tu je mene Gospodin dotakao i dao mi je i strpljenja i ljubavi i za sve, za cijelu obitelj i strpljivosti. I onda smo brzo ušli u molitvenu zajednicu. I evo, za svaku onu situaciju kad se ne bi znali snaći, mi bi se uvijek nas dvije dogovarale, razmjenjivale mišljenja. Pogotovo kad ja ne bi znala u obitelji nekad se snaći, meni bi Zora dala savjet, onda bi se ja sjetila pokojne matere, ono što ona meni rekla. I rekao, hvala ti Bože, kako treba slagati, slušati kad roditelj priča, kako to dođe u životu. Evo, ja tada nisam prihvatala, ali sam vidjela da me to tako Gospodin vodi i daje mi strpljivosti i prihvaćam, evo, i sve što mi dolazi u životu. I onda smo u molitvenoj zajednici i tako nas Gospodin oblikuje i brusi. Evo, ja sam imala u svom životu jednu situaciju. Tako nisam bila, ono, služila se točno su to ne sa mnom, jer sam ogovarala, ružno govorila, ali mi je preko svećenika u zajednici, evo, Gospodin progovorio da počnem blagosivati tu osobu. I kad sam ja počela tu osobu blagosivati, ta osoba nikad mene više nije napadala, a nisam ni ja, onda sam se ja promijenila, nije trebalo mijenjati tu osobu nego mene. Evo, hvala ti Gospodine za tu strpljivost koju si imao sa mnom i koju si me oblikovao. Evo, u molitvenoj zajednici sam isto naučila ono što mi je moja majka rekla, da praštam, da moramo praštati. Evo, tu sam isto naučila da moramo praštati, jer bez praštanja nema oslobođenja, nema Božije ljubavi. I ono, Bogu sam zahvalna koji me je stavio najprije u tu obitelj, koji mi je dao, evo, Zoru, preko koje sam mnogo naučila u svom životu, evo, koji mi je dao i zajednicu, i moju obitelj, i moga muža, i djecu, evo, sve Gospodine koji si ti povezao u jedno, tu ljubav koja i dan danas teče, koja nas povezuje. Evo, hvala ti Gospodine za svaku situaciju, za križi. Nije uvijek to moglo biti, jer nas je puno u kući, nije moglo uvijek biti med i mlijeko, ali smo strpljivošću polako, evo, prihvaćali jedne druge, nosili križ, evo, kao što ga je Gospodin nosio, bez križa nema uskrsnuća. Evo, hvala ti Gospodine
jer si me vodio, jer me vodiš i danas, jer me brusiš i oblikuješ, kroz svaku svoju riječ me, Gospodine, nanovo rađaš. Evo, proslavi se, Gospodine, i slava ti i hvala. Evo, hvala lijepo, evo Kati. Kata nam je spričala o svom doživljaju zajedništvu toj obitelji. I evo, znači, živimo vrijeme individualizma, kada se mi jako ponosimo svojim mišljenjem, svojim stavom, svojim životom, svojim potrebama. I evo, u tom svom individualizmu često živimo i osamljeno i nepovezano s drugim ljudima, i naglašavajući razlike što nas sve odgaja od bliskih osoba. Evo, ovdje kroz molitvu smo evo posebno doživjeli kako se dva različita svijeta, i starih i mladih i djece unučadi, kako se mogu sve i povezati da svi budu blagoslov jedni drugima. Evo, Zore, ti si pričala, evo, znači, kada ti je bilo tako poslije muževe smrti, ti napadi, boli, da si znala doslovno vikati, da bi se predmeti padali od te boli, od, ne znamo, tjelovljene boli i tako. Evo, ti si ipak pronalazila utjehu i u Kati i u toj djeci. Evo, kako si ti pristupala svemu tome? Kako si pobjedila tu bol? Ja sam osoba koja ne reagira brzo. I uvijek kad bi proživljavala tu bol, kako me je Gospodin uputio na majku Mariju, uvijek sam prilazila njoj i najprije bi njoj to sve saopćila. I to bi u prvom momentu izgledalo kao napad, ali njena riječ, riječ majke i Božja riječ bi svu tu moju bol stopile u sebe, uz križ. I Marija mi je uvijek otvarala to srce i pokazivala križ. Evo, gdje smo se skupa, znači kako u svetoj misi, u toj Božoj riječi, sam uvijek izlazila jača, strpljivija, i poniznija. Evo, Bogu hvala, evo, znači, Kata je dobila, evo, u paketu petera djece i muža zdravog i evo, čini se nekako sve vidljive blagoslove, a evo, ti si izgledala iz početka uskraćena za sve to, ali kao da si ti usvojila Katu, a sa Katom i cijeli njen svijet. Tako da njen svijet postaje tvoj svijet i, znači, izvor, evo, predanosti, prijateljstva, povezanosti s Bogom i s ljudima. Je li ipak bilo onako pomalo i zavisti, malo ljubomore, malo peckanja? Mislim, to je tako među ljudima, a tako, je li se moglo s tim ili je bez toga i zaista bilo? Pa evo, da ne bi sad izgledalo to kao hvala neka sebe ili ja sam u Kati najprije vidjela sestru. Zatim majku koja je rađala život i koja je bila ono na raspolaganju Bogu. Nije gledala ono kolika je razlika između djece, već kako je Bog darovao, tako je ona odgovarala na Božju ljubav. I to je mene posebno vezalo uz nju i Bogu hvala da nikad nije usplamtilo među nama. Evo, Bogu hvala. I tebe Bog nekako od malena radovao i molitvom, i da se mlada udar za voljenog muža, da evo dobiješ te svoje anđele, jeli, koji će ti otvoriti nebo, ali i Katu i njenu djecu i muža i obitelj gdje se moli, znači to je sve nekako prekrasno, ali na kraju opet čovjek ostane nekako sam i vidi da nema ništa nego sebe, jel, da ima samo taj svoj križ i Boga. Pa evo, čem je ta tajna križa? Čemu nas može naučiti evo taj svijet srca, svijet ljubavi, Božih darova koje primimo, koje nosimo, u kojem se dajemo? I kada sve to bude maknuto i kada sve to izgleda daleko, evo,
Što si ti, evo, kako si kroz sve to možda osvojila za Gospodina ili produbila svoj odnos s njim? Evo sada, možda će i ovo izgledati današnjem naraštaju strano, ali to sve materijalno, to sve svjetsko, znači kao da ne postoji. Gospodin je prije svega, Gospodin je u tome i Gospodin je poslije toga. Znači, nema više one netrpeljivosti, kad ću nešto nabaviti, kako ću imati ovo ili ono, nego uvijek s Gospodinom dan za dan i križ, evo, koji je usko vezan uz moje srce, mi otvara put i vjerujem, duboko vjerujem da je to znak s kojim ćemo na kraju triumfirati uz Gospodina, Majku Mariju, sve svece i naše mile i drage. Evo, pa Bogu hvala, evo, kaj te ti, znači, križ nas uči da umremo sebi, umremo sebičnosti, umremo oholosti, umremo požudama, a evo čini se da si ti u svom životu sebe davala kroz djecu, ne znam, Zoru, obitelj, i nije bilo nekako posebno toga, ali evo, što je tebe naučio tvoj križni put, evo, znači, tvoj križ i u roditeljskoj kući i ovdje kod Čovića, evo. Pa evo, mene je nekako najviše sam osjetila taj križ kroz bolest svekrve. Nam je svekrva bolila i 6 godina je ležala. Ja sam tada kontala, Bože, kako šta, kako ćemo mi to. Ali nekako me je Zora ohrabrila i uz nju sam nekako dobila snagu i ona je to nekako prihvaćala bolje jer je starija i znala je, mene je učila i ja sam od nje primala. I tako smo s ljubavlju primile tu obavezu i evo, morali smo je i hraniti i presvlačiti i naša se dica naučila gledajući u nas i oni su to s ljubavlju isto radili ko i mi. I onda sam nekako rekla, Bože, hvala ti, pa ovo baš oblikuje čovjeka, evo, to ti je križ, ali na kojem ti dolazi radost. Evo, uvijek bi se mi sa pokojnom svekrvom i smijali kako ona tako bila i bolesna, i dica bi s njom spavala i ono, niko, svi smo uvijek, neka bi znali i zajedno i pjevati. Kad bi te neko pitao kako je, mi bi uvijek rekli dobro i pokona bi svekrva znala reći odlično sam, ali leži. I onda sam, eto, kroz to sve rekla, pa hvala ti Bože, evo, to je to ono što je meni moja mater rekla, strpljivo sine moj, sve će doći, bez križa nema, ne može se. Jer sve je to Božji plan, mi ga trebamo prihvatiti, jer sam Isus je preko križa došao. Dakle, nema križa, ne bi bilo ni uskrsnuća. Evo, tako sam nekako to sve prihvatila i Bogu hvala i slava za sve. Dobro, možda evo, Zorana, ti nešto o tom periodu? Pa evo, ja sam prva došla i bila sam dijete. A svekrva me je prihvatila upravo tako kao svoje dijete. I ja sam zvala svekrvu mamom, a svekra tatom. I čini mi se da nije ništa moglo pomuti taj odnos. Skupa smo i radile, a što je bilo ono posebno, to je bila nedjelja. I tada bi, ono, ona bi to ponosito, kaže, uzmi me ispod ruke, i tako smo dolazile u crku i tako se vraćale kući. I to je jedna lijepa uspomena. Znači, ja kad se često se sjetim i te riječi što su meni u djetinjstvu, eto, dijete sam bila, to mi se urezalo, kaže, uzmi me ispod ruke. I ja sam je uzela kao svoju mamu. Tako sam sve vrijeme i osjećala da me ona ljubi kao moja mama. I evo, hvala Gospodinu za sve to.
Evo što je mene oblikovao kroz tu obitelj, a njih isto kroz evo dar moje strpljivosti i ljubavi koju mi je Bog darovao iznad svega za svakoga člana obitelji. Evo, Bogu hvala i evo, čini se, bez obzira na njenu bolest, da je Bog blagoslovio sa dvije nevjeste, jeli, koje vole, koji podižu djecu, koji nastavljaju njeno formiranje obitelji kroz molitvu i rad, kroz ljubavi i djece i starijih i zdravih i bolesnih i evo svega onoga što treba. Evo tu vidimo koliko je jako važan taj roditeljski blagoslov. Blagoslov znači roditelja uči u kuću, ulazimo možda kao nevjeste i kako je jako važno evo da budemo na usluzi jedni drugima. Možda kajete, evo znači taj život u obitelji, evo svi ti blagoslovi i zora nekako sa strane koja je kao, ne znam, kao posebno svjetlo, jeli, bilo u toj obitelji. Evo znači, što bi ti kroz sve to, ne znam, poručila slušateljima, mladim ljudima, starim onima koji baš u ovom periodu proživljavaju, evo, križ siromaštva, bolesti, nevolje, osamljenosti, razočarenja i tako, evo. Pa evo, ne znam, ja bi, ono, ostalo mi je, urezalo mi je se to od pokojne matere, evo, da praštamo i ljubimo, a posebno me je to da blagosivamo. Evo, kad mi jedni druge blagosivamo, taj se blagoslov na nas vraća. I tako mi isto u zajedništvu nikad nismo jedna na drugu ružno govorile, nego smo se uvijek i blagosivali. Evo, kad smo spoznali još u molitvenoj zajednici kako je taj blagoslov bitan i važan, kako se vraća na nas i na našu obitelj, evo, ja sam to baš osjetila u obitelji, tako sam Gospodinu zahvalna. Evo, i za obitelj u koju me je stavio, posebno za Zoru preko koje sam puno naučila, i zajednice koja nas, evo, oblikuje. Evo, stvarno treba blagosivati, moliti i praštati, bez toga nema. To je put i to je križ, ali je koji vodi do uskrsnuća. Radost, da. Evo, znači, vjera nas uči da je križ zaista znak patnje i predanja. Evo, Isus nas je volio, kaže, do smrti na križu, ali je križ i znamen slave. Znači, Isus je već pobjedio zla na križu je osnovao svoju crkvu. Njegovo srce je bilo probodano, iz njega je potekla krv i voda, znači za našu čistoću, za naš božanski život. Znači, na kraju smo jako sretni i ponosni na sve teškoće koje smo proživjeli, jer na kraju ne znamo ni kako smo proživjeli, samo znamo da je tu Bog bio s nama i otvarao nam putove. Evo, možda Zora, što bi ti poručila evo ljudima koji sad podnose, koji su u teškoj tami i sumnjama i nevjeri i žalosti, kako bi ti pokazala to svjetlo križa? Pa evo, najprije u riječi Božjoj. Tu Gospodin, ako ne progovori isti dan, osluškujte. Progovorit će Gospodin, pokazat će put i utješit će. Ako mu predate svoje srce i ako mu predate svoj problem. Jer u Gospodina nema neriješenog. Ostati s njim ili se predati mraku. Da, evo, sigurno da je opcija uvijek ostati sa Gospodinom kao vjernici, ali ostajemo sa Gospodinom i kad primamo utjehu i kada ne primamo utjehu. Međutim, uvijek su veliki plodovi križa. Znači, sa križem postajemo slika Božja koja može strpljivo podnijeti nevolju, nepravdu, koja može moliti za svoje neprijatelje, one koje nanose bol. Pa evo, ti si isto spričala kako si, evo, ne znam, križem, evo, ne znam, mola da se zaustavi nevrijeme, kako
jeste jako važno, evo, da škropimo, evo, kada treba da, evo, da Bog blagoslovi i polja i obitelj i stoku i tako, pa možda nešto još o tome da čujemo. Da, to je isto predaja. Znači, ja sam o to u djetinjstvu i gledala kako mama, znači, pred svako nevrijeme odmah uzima blagoslovljenu vodu i sol, to miješa i izlazi vani i škropi. Meni se to tako urezalo. Ja i sada, znači, kod nas je isto u našoj župi, ovaj, župnik uključi zvona. Evo, recimo konkretno sada kad su vinogradi zreli i pred berbu, znači uključe se zvona da se razbiju oblaci, ali ako je već nevrijeme nastupilo, evo, meni je Gospodin baš pokazao i ojačao mi je vjeru tada, da sam, ono, već je počeo grad krupa padati kroz kišu, a ja sam se našla baš u poljima tu gdje, tu mi je tako, u tom, na tom je mjestu i kuća. Ja sam žurno otišla u kuću, uzela sam sol i vodu i križ. Svetog Benedikta mi je bio u ruci, tako da sam izmolila molitvu blaženog Alojzija Stepinca. I to je u par sekundi prestalo. Evo, Bogu hvala, evo, to je zaista jedan čudo, jel, i putokas nama, kako ako smo s Kristom jedno tijelo, jedno srce, jedna duša, kako On može progovarati i kroz naša usta i evo činiti svoja čudesa. Evo sada, kada smo još u ovoj temi o križu, svu tu tajnu i neizrecivost križa ćemo shvatiti tek nakon svoje smrti, kada ga predamo Bogu ruke, i onda ćemo vidjeti da križ nije bio ni ruglo ni sramota, nego svete ljestve od zemlje k nebu, od grijeha i smrti do svetosti života. Evo, zbog križa se na nas liju svete vode Božje milosti, zbog križa nama trče anđeli Božji noseći nam okrepu, zbog križa Marija je uvijek s nama, ona je utjeha, mir i vjernost Boga i čovjeka u patnji. Evo, zbog križa crkva nam je dom, zbog križa nas Isus tako milo gleda u svetohraništu, zbog križa hostija je tako slatka i sveta, zbog križa dobrota i ljubav drugi tako božanstveno sija. Križ čini da premašimo svoja ograničenja, križ nas oslobađa od zabluda, đavla i svijeta. Križ nam pokazuje površnost, glupost i licemjerje obožavanja bilo čega osim Boga. Evo, križ je put do Boga kojeg nam crkva navješta, potiče nas, hrabri, čisti od grijeha i svih slabosti i kao dobra majka dovodi u krilo ljubljenog oca. Evo, mi u crkvi, u molitvenoj zajednici smo jako sretni što ulazimo u život presvetoga trojstva po križu, po svojoj molitvi, po predanju. I evo, želimo sada i svu vječnost častiti, ljubiti sveti križ Isusov, koji nam otvara vrata neba, blagosilja nas, sve ljude. I evo, možemo biti radosni kad nas naš strah i naša ljudska slabost nije zaustavila da uzmemo svoj križ i evo slijedimo Isusa. Evo, Zora, ja te sada molim, evo, ti blagoslovi, evo, naše slušatelje, sve one kojima njihov križ izgleda težak, nelogičan, ubitačan. Evo, zamoli Gospodina da ih ne slomi njihov križ, ali ni njihova misa o križu koja je takva kakva jeste, nego, evo, da dođe Božje proviđenje i Božje rješenje. Evo, izvolim. Evo, Gospodine, ti si prisutan. Ja te molim za svakog slušatelja. Gospodine,
molim te posebno za one kojima je križ pretežak. I molim te, Gospodine, da ne malakšu. Daj im snage, Gospodine, podići se. Isto tako, daj im vjeru. Daj im, Gospodine, spoznaju da je to nada, da je to put i da je to naš, da je to naš ulazak, da su to naše stepenice u vječnost. I evo, molim te posebno za one koji nisu upoznali tvoju ljubav, da i sada, za vrijeme slušanja ove emisije, dotakneš svojom probodenom desnicom iz koje je kapala krv i voda. I da niko, Gospodine, ne ostane, a da ne podigne svoje oči i da ne primi tu milost s križa. I molim te, Gospodine, da se niko od tvojih ne izgubi. Amen. Amen. Bogu hvala. Isus je radi grešnika došao, radi grešnika je bio raspet. Time što smo grešni, ne moramo biti daleko od Boga. Samo nas On može osloboditi od grijeha, od te stupice, od te zamke iz koje ne možemo sami izaći. Evo, Isuse, smiluj se nama grešnicima po svome križu. Neka tvoj križ donese obilje blagoslova u naš život i u Radio Mariju i našu molitvenu zajednicu i sve slušatelje. Evo, kao te možda i ti još da pozdraviš. Evo, pozdravljamo sve slušatelje. Neka Božji blagoslov bude na svima. I zazivajte Božji blagoslov na sebe, na svoje obitelji, na sve ljude koje sretnete. Jer tako se Božji blagoslov vraća na vas. Amen. Amen. Evo, Sveti križ moli za nas. Amen. Amen. Hvala lijepo.